Pozdrav svima! Ja sam Josip s Bytebox.com i danas ću vam pokazati osnove upravljanja glavnim izbornikom Home TV-a. Za upravljanje glavnim izbornikom Home TV-a najbitnije su 4 tipke na vašem daljinskom upravljaču. Te tipke su Menu, Back, Exit i OK. Pored tih tipki bitne su i navigacijske tipke koje služe za kretanje po izborniku. Tipka Menu služi za otvaranje glavnog Home TV izbornika. Tipka Back uvijek će vas vratiti korak natrag u izbornicima, tipkom Exit u potpunosti izlazite iz svih izbornika, a tipka OK služi za potvrđivanje trenutnog odabira. Sada ću vam na kratkom primjeru pokazati kako u praksi možete koristiti sve navedene tipke. Na primjer, recimo da želite pogledati izbor filmova u videoteci. Tada otvarate glavni izbornik pritiskom na Menu tipku. U glavnom izborniku uz pomoć strelica na daljinskom upravljaču pronađete videoteku i pritisnete tipku OK da bi potvrdili odabir. Uz pomoć strelica opet se spustite do željene opcije, na primjer akcijski filmovi, i pritisnete OK da bi potvrdili izbor. Ako se predomislite i želite odabrati neki drugi žanr, uvijek se možete vratiti korak natrag uz pomoć već spomenute tipke Back. Ako pak želite u potpunosti zatvoriti izbornik i vratiti se gledanju TV-a, dovoljno je da pritisnete tipku Exit i izbornik će se u potpunosti zatvoriti. Te tipke dovoljne su za većinu navigacije po Home TV sučelju, no postoje situacije kada će vam trebati neka druga tipka da bi potvrdili određene radnje. Iz tog razloga uvijek dobro obratite pažnju na pomoć koja je ispisana na zaslonu, i to uglavnom na samom dnu zaslona. Na primjer, recimo da želite koristiti Home TV pretragu. Nakon što unesete pojam koji tražite, pretragu možete pokrenuti dodirom na plavu tipku na svom daljinskom upravljaču, baš kao što je navedeno u donjem desnom kutu. Detaljne upute vezane za korištenje svih Home TV usluga možete pronaći ako u glavnom izborniku Home TV-a odaberete opciju Info. Tu možete pronaći doslovno sve, od objašnjenja kako prebacivati kanale, pa sve do nekih naprednih opcija kao što je roditeljska zaštita.